najbolje možda posjetiti pitanje, ne znam što bi rekla. Možda to nije bilo iznenađenje što se mene tiče, iz razloga što se zna da vrijedim za to, što se zna da je trener kvalitetan i što je vjerovao u mene i što je znao da ulaskom u finale se otvaraju sve šanse, tako da iskoristila sam priliku i uzela sam te medalje. Možda ako ona uskoro ode u mirovinu, kako su planovi za dalje? Mislim da to svi priželjkuju, mislim da cura je stvarno... Ja mislim da će biti prije. Već 10 godina je na svjetskom tronu sa dosta olimpijskih i svjetskih medalja i stvarno mislim da je uzor svim sportašima, svim kajakašima i stvarno stajati na postolju na svjetskom prvenstvu uz nju je stvarno zaista posebna čast. Euro je pred vratima, nemate puno vremena za slavlje? Da, za tjedan dana već putujemo u Minhen. Vesat ću isto disciplina kao na svjetskom prvenstvu. I potrudit ću se odraditi svoje najbolje pa ćemo vidjeti gdje će me to dovesti. Super, čestite. Hvala. Kako izgleda jedan vaš dan? Radni, s treninzima, koliko puta, kako doći do takvog rezultata koji ste vi postigli? Pa evo, prvi jutarnji trening je u 8 sati ujutro. Otprilike sat i pol smo na vodi. Drugi trening popodne je u 17 sati. Također smo na vodi, a nekad ili smo na vodi ili smo u teretani, a često znamo spajati treninge i vode i teretane. Dakle, 2 do 3 treninga dnevno. Tako.